gospodin Isus i Marija. Evo, imamo čast stati sa suborcem, ratnim bratom iz 4. gardijske brigade. Ovdje nema politike, ovo je duhovna poruka hrvatskom narodu. Moje osobno duhovno hodočašće jest da dođem ja sebi, da prenesemo poruku što nam gospodin daje za hrvatski narod, jer bez Božje pomoći i povratka njemu nećemo opstati. I to svjedočimo danima koje hodamo i gospodin nam daje Isus Krist sve naput što poželimo. Tako nemojte sumnjati, ljudi moji, jedinu bitku možemo dobiti jest da se vratimo gospodinu i majci Bože. Drugačiji hrvatski narod neće opstati. Evo, da li ima koga što reći o sugovornika, neka kaže na tu konotaciju. Pa ovo, iznimno mi je drago u gradu Sinju, u Gospelome gradu, čudotvorne Gospe Sinjske, moje suborce, koji svojim primjerom govore da ne smijemo zaboraviti svoje korenje, ne smijemo zaboraviti Domovinski rat, naše pokojne hrvatske branitelje i da moramo kroz budućnost misliti na našu mlade generacije i stati im poruke mira, zajedništva, ljubavi i opstanka hrvatskog naroda, a to jedino možemo kroz vjeru. Zato dobro nam došli u Gospin grad, u grad Sinjske Gospe, u grad Viteznog oltara, vaših suboraca branitelja i neka vas prati zaglede naše čudotvorne Gospe Sinjske. Hvala lijepo. Eto, ratni brate, tako ću reći. Hvala ti što si nas dočekao i blagoslov čitam, nek ostane da Sinjom i čitavim hrvatskim narodom. Mi idemo dalje i ne mislimo ništa puno. Njemu ste dali da misli i on nas vodi. Tako da mi tu nemamo straha i znamo što činimo. Mi ćemo doći do cilja, a neka se poruka proširi našim mladima i našem hrvatskom puku za opstanak. Evo, to je naša nakana i Božji blagoslov. Pozdrav.